Da, počeli su mirni prosvjedi. To je bilo za očekivati nakon što je premijer sam samostalno spasio stvar sa liječnicima na način da je ispunio njihove financijske zahtjeve. Bilo je za očekivati da će i drugi radnici, ja mislim ne samo iz zdravstva, nego i iz drugih sektora posegnuti za tim modelom, koji se događa ponovno iz razloga što nije provedena reforma sustava, iako je donesen zakon, odnosno izmjene i dopune zakona kojima se tepalo da su reforma. Ali kao i u slučaju ove najavljene porezne reforme, zapravo nije došlo do sveukupne izmjene modela funkcioniranja zdravstvenog sustava, koji po nama, dakle, kada bismo mi bili u prilici da ga mijenjamo, bi uključivao tri stupa promjene. Jedan bi se ticao značajnog osnaživanja primarne zdravstvene zaštite kao temelja zdravstvenog sustava, koji onda, osim što podiže prevenciju i izlječenje u ranim fazama, štiti bolnički sustav od preljevanja i dugačkih lista čekanja. Drugi stup se tiče promjene modela financiranja, jer ovaj kojeg imamo u zadnjih 30 godina doveo je do 28 sanacija koje su plaćene sa 25 milijardi kuna, a u ovom času, na kraju prošle godine, hrvatski zdravstveni sustav je bio dužan 10 milijardi kuna. Dakle, ovo je neodrživi financijski sustav, mora se uvesti model financiranja prema ishodima i prema kontroli kvalitete, koji bi onda mogao dovesti do toga da nagrađujemo one liječnike, one timove, one ravnatelje, one upravljače koji racionalno i razumno i sa smislom upravljaju našim zdravstvenim ustanovama. I to nas dovodi do trećeg stupa zdravstvene reforme koju bi trebalo provesti. To je promjena modela upravljanja našim bolnicama, gdje se trenutno isključivo gotovo upravlja, a po najavama ove takozvane reforme biti će zaista isključivo, jer će država uzeti zaista sve bolnice, upravlja se po stranačkom ključu i to upravljanje premreženo je izrazitim sukobom interesa sa farma firmama, sa privatnim poliklinikama, ja bih rekla jednom vrstom gotovo pa legalizirane korupcije koja cvjeta u samom vrhu hrvatskog medicinskog sustava. Dakle, to su promjene koje su nužne da bismo mogli govoriti o reformi zdravstvenog sustava, koja onda u konačnici će dovesti do toga da su zdravstveni radnici zadovoljni, i da, a također i pacijenti, što je ključ, a ne da partikularno izlaze na ulicu, traže povišenje plaća, koje možda i dobiju, ali što u krajnjoj konsekvenci na pacijente nema efekta. Prvo sam htjela pitati što očekujete ovdje, s obzirom da su liječnici očito kada su uspjeli prinijeti pozornost premijera svoj problem stvar riješili, mislite li da će na isti način tako moći stvar riješiti i medicinski? To sve ovisi o tome koliki će medijski pritisak izvršiti i što će premijer procijeniti u ovim svim konstelacijama, kolika mu je zapravo PR šteta. Mi smo vidjeli da su i roditelji njegovatelji, dakle uspjeli isključivo pritiskom, kad se medijski pritisak stvorio, novinara, njih, oporbe, izvući ono što im naravno po zdravom razumu pripada. Liječnici su onda posegnuli za istim, isto su preskočili ministra, kao što su ovi preskočili Piletića, ovi Beroša, povukli premijera za rukav, suci ga sad vuku za rukav, vidimo i medicinske sestre, a Plenković reagira tek kad procijeni da će se njemu dogoditi osobna šteta. Ako medicinske sestre u tome uspiju, mogu se nadati povećanju.